nakon toliko godina. O Bože, kako lijepa si, kao nekada. Pričaj mi da li si sretna si i da li imaš ljubavi, da li imaš sve ono o čemu smo maštali mi. Tako je dobro sresti te i s tobom kavu popiti, lijepi se dana sjetiti, još jednom te upitati, da li si možda sretna s njim ili te nekad zaboli taj mali dio jeseni što nekad živi u meni. Tako je dobro sresti te. Mi se evo kako pjevala.